Ima jedna vrlo zanimljiva studija u kojoj se istraživalo kako percepcija o hrani utječe na razinu grelina. Grelin je hormon gladi. Kada smo gladni, razina grelina je povišena, a sniza se kada smo siti. U istraživanju su ispitanicima nudili različito deklarirane šejkove i mjerili su razinu grelina prije i poslije njihove konzumacije, ali i tijekom konzumacije. Šejkovi su bili deklarirani kao ugodan sa 620 kilokalorija i razuman sa 140 kilokalorija. Sudionici su ocjenjivali okus i etiketu šejkova i izvijestili o svojim subjektivnim osjećajima sitosti. Kako bi se izmjerila fiziološka sitost, vadila im se krv prije, tijekom i nakon konzumacije šejkova. Iz uzoraka krvi je izmjeren grelin. Grelin je crijevni hormon koji prenosi poruke između želuca i mozga. Razina grelina raste u nedostatku hrane, a smanjuje se kada hrana uđe u želudac. Ima jedan zanimljiv detalj ovog istraživanja, a to je da je sudionicima bilo nepoznato da je ispod naljepnica ugodan i razuman šejk bila originalna etiketa. Znači, oba šejka su sadržavala 380 kilokalorija. Znači, uopće nije bio točan podatak o kalorijama na naljepnici. Vrlo je zanimljivo to da su suptilne promjene u načinu razmišljanja o šejku različito utjecale na razine grelina, iako je nutritivni sastav šejkova bio identičan. Sudionici su u vrijeme ispijanja ugodnog šejka osjetili veću sitost, što se odrazilo na oštriji pad razine grelina. Međutim, ispijanje razumnog šejka je rezultiralo manje izraženim padom grelina, što zapravo sugerira da unatoč ispijanju istih nutrijenata, razumna percepcija hrane je ostavila sudionike manje fiziološki zadovoljni. Rezultati ovog istraživanja su vrlo važni jer je regulacija grelina ključna za održavanje tjelesne mase. Druga istraživanja su povezala visoke razine grelina s povećanom konzumacijom hrane i debljanjem. S obzirom na rezultate ovog istraživanja, nije čudno ako ste jeli neku hranu koju smatrate manje kaloričnom ili nekakav dijetni šejk